1000 izlagača iz 60 država okupit će se na ovogodišnjem Međunarodnom obrtničkom sajmu u Minhenu, a među njima će 25. put po redu svoje proizvode predstaviti i hrvatski izlagači. Imamo štand od gotovo 50 kvadrata, 49 da budemo precizni, 10 prijavljenih izlagača, od toga 6 koji izlažu prvi puta, a zapravo ih je i više jer jedan od izlagača je Obrtnička komora Krapine koja predstavlja svojih 14 tradicijskih obrta. Nov način razmišljanja u obrtništvu moto je ovogodišnjeg Minhenskog sajma, a teme o kojima će se razgovarati odnose se na digitalizaciju poslovanja i pametno pružanje usluga kupcima. Njegova važnost već desetljećima nadilazi granice Njemačke, pa i Europe. Osobito je u obrtništvu oduvijek bilo važno proširiti vlastiti vidokrug i težiti razmjeni iskustava. Zbog toga me posebno veseli što će Hrvatska aktivno sudjelovati na sajmu u Minhenu, jer je to također odraz naših izvrsnih odnosa. Uz samo izlaganje, na sajmu će se održati i predavanje. Kolege će imati priliku razmijeniti svoja stručna iskustva, a nude se i individualna savjetovanja i primjeri najbolje prakse. Počevši od 1949. Međunarodni sajam obrtništva s vremenom se pretvorio u okupljanje poslovne i gospodarske elite u Njemačkoj, a na sajmu koji se u Minhenu otvara 7. ožujka sudjelovat će i kancelarka Angela Merkel. Hrvatska je tu prisutna od svog osamostaljenja i hrvatski obrtnici tu posjetuju sajam u velikom broju. Očekujemo ove godine oko 400 obrtnika iz Hrvatske. Svake godine imamo izlagače, Hrvatska obrtnička komora okuplja izlagače, plus imamo i ponekad samostalne nastupe van Hrvatske obrtničke komore. To je najveći sajam obrtništva, možemo reći, u Europi, može i u svijetu. Priliku za predstavljanje svojih proizvoda pred oko 130.000 posjetitelja, koliko ih svake godine obiđe štandove, ne propušta niti Roman Krunić, obrtnik koji se bavi proizvodnjom inovativnih alata. Ovo je već četvrti put sada smo na sajmu u Minhenu, u Njemačkoj. Je fluktuacija ljudi. Posredstvom Hrvatske obrtničke komore mi smo uspjeli predstaviti naš inovativni proizvod, njegovu namjenu, funkciju i opće svrhu zbog čega smo mi krenuli u taj poduzetnički pothvat. Samim time, ajmo reći da je to jedan oblik i našeg i marketinga, da se pozicioniramo na europskom tržištu, što onda kasnije smo preko naših distributivnih kanala čak i uspjeli u Njemačkoj odraditi jedan i dobar posao. Dosadašnje reakcije obrtnika više su nego pozitivne. Prilike za nove kontakte i neke nove poslove svake se godine povećavaju, a ti će dojmovi, uvjereni su sudionici predstavljanja sajma, prevladavati i nakon ovogodišnjeg. Od 28. veljače pa sve do 3. ožujka u Splitskoj Spaladi u Mareni održava se tradicionalni 23. međunarodni sajam Gast. Gast je već godinama vodeći gastronomski i turistički događaj u Hrvatskoj regiji koji okuplja sve najbolje od gastronomije, turizma, vinarstva te tvrtke iz oblasti ugostiteljstva i opremanja prostora o funkciji turizma. Gast već 23 godine je centralno mjesto pripreme za turističku sezonu i ove godine smo okupili najbolje od najboljeg po pitanju hrvatske gastronomije. Svi oni koji opremaju svoje objekte, koji žele kreirati vinske liste, koji rade nove menije na način da bi još više pridonijeli turističkoj i gastronomskoj ponudi, ne samo Splita, već i Dalmacije, Gast je pravo vrijeme za doći. Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta zaista podržava svake ovakve manifestacije gdje zapravo jedan izravan kontakt pružatelja usluge i robe sa kupcem je zapravo nešto što je sigurno nemjerljivo. Poduzimamo konkretne mjere i aktivnosti kojima olakšavamo zapravo poslovanje poduzetnicima i obrtnicima. Međunarodni karakter sajma Gast dokazuje sudjelovanje 704 izlagača iz 6 zemalja, Hrvatske, Slovenije, Italije, Bosne i Hercegovine, Srbije i Austrije. Kao što je ovakva manifestacija prilika da pogledamo malo kako se ovaj sajam razvijao i opstajao i širio, tako je i prilika da pogledamo gdje smo bili s turizmom u prošlosti, gdje smo danas i gdje želimo biti u budućnosti. Danas je lako, zahvaljujući ljepotama i našeg mora i prekrasnog sunca, turiste imati u 7. i 8. mjesecu, ali je bitno ono što je Split i Splitsko-dalmatinska županija napravila prošle godine, da 10. mjesec bude taj, naravno i 3., i 4., i 5., i 10., i 11., budu što popunjeniji mjeseci. Analize turističkih radnika su pokazale kako sve više ljudi želi doći u Split kao destinaciju, ne samo proći kroz Split. Međutim, ti ljudi koji dolaze žele ne samo vidjeti naše znamenitosti i ljepote, nego žele dobro jesti i piti. Ovako mjesto, znači ovako sajmovanje i dogovaranje poslova za gastronomiju i vinarstvo je zapravo još jedan način poboljšavanja turističke ponude.
GAS se održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske, Ministarstva turizma, Ministarstva poljoprivrede te Ministarstva regionalnog razvoja, Splitsko-dalmatinske županije, grada Splita, Turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije te Turističke zajednice Splita. Radno vrijeme sajma je od 9.30 do 19 sati. U Krapinsko-zagorskoj županiji je Regionalna energetska agencija sjeverozapadne Hrvatske u svojem početku rada prije 10 godina pokrenula energetsku obnovu školskih zgrada. 10 škola uz financijsku potporu Europske investicijske banke, tada prvi takav model primijenjen u Republici Hrvatskoj, koliko je bio uspješan svjedoči i nagrada Energy Globe o kojoj smo vam već govorili, a koja evo visi ovdje u dvorani. Mnoge stvari krenule su po prvi puta ili na osebujan, specifičan način u partnerstvu struke i politike. U tih 10 godina u Krapinsko-zagorskoj županiji proveden program energetske učinkovitosti za privatne kuće. Po prvi puta Krapinsko-zagorska županija još tamo davne 2009. godine raspisala je natječaj za sufinanciranje toplinskih ovojnica, zamjene stolarija, krovišta. Dugo godina poslije postao je to nacionalni program, ali tisuće građana prošle su kroz taj program prije nego što je to postalo nacionalno. Kroz proteklih 10 godina proveden je čitav niz projekata, najnoviji je potpuna novost na energetskom tržištu, u čemu Krapinsko-zagorska županija ponovno prednjači. Ono što je najbitnije možda za nas u posljednje vrijeme, a to je prva velika objedinjena javna nabava za prirodni plin, gdje sve škole, zdravstvene ustanove u nadležnosti županije su išli u objedinjenu nabavu, a ne da to svaka institucija radi za sebe. I mi očekujemo u 2 godine na uštedu negdje oko 3,7% ukupnog županijskog izvornog proračuna, ili da budem precizni, na godišnjoj razini nešto malo preko 4 milijuna kuna. Ta ogromna ušteda će ostati u sektoru obrazovanja, jer u školstvo nikada dovoljno ulaganja. Za sada je sigurno da će se 1 milijun kuna uložiti u pametne ploče i dodatnu digitalizaciju škola. Nakon što je Splitsko gradsko vijeće donijelo zaključak na tematskoj sjednici o sanaciji Karepovca, u kojem između ostalog stoji kako nema i nije bilo opasnosti za ljudsko zdravlje uslijed otpuštanja većih emisija plinova merkaptana i amonijaka u zrak, za komentar smo pitali ekološku udrugu Sunce. Njima je zaključak vijećnika prihvatljiv. Mislim, on po meni su neizbježni, a te plinove imamo i kad samo odlagalište kao tako imamo i bez sanacije oni se razvijaju. No nije im prihvatljiv način na koji se provodi sanacija. U udruzi smatraju kako nije ispravan, stoga su uputili zahtjev nadležnom ministarstvu za hitan inspekcijski nadzor, no odgovor im nikad nije stigao. Zna se da cijela ta sanacija nema okolišnu dozvolu, mi smo mišljenja da treba postati okolišna dozvola. Udruzi imaju svoje mišljenje o tome na koji bi se način sanacija trebala provoditi. Sporno je to da mi radimo novu plohu za odlaganje miješanog komunalnog otpada, pri čemu se s druge strane jako malo toga radi da bi došlo što manje tog miješanog komunalnog otpada na tu plohu. Sporno im je što gradski vijećnici nisu prihvatili u sklopu sanacije Karepovca izgradnju sortirnice i kompostane. U okviru sanacije mogla je biti izračena i kompostana i onda bi danas odvojeno prikupljeni bio otpad ne bi bio miješan sa svim tim ostalim otpadom, nego bi stvarali humus koji bi kasnije koristili evo, na primjerice na ovakvim zelenim površinama. Iako je grad Split usvojio odluku krajem siječnja o načinu prikupljanja odvojenog i biorazgradivog komunalnog otpada koja bi se trebala početi provoditi prvim danom studenog, udruzi Sunce kažu kako ona ima niz nepravilnosti i nije usklađena sa Zakonom o gospodarenju otpada. Ta odluka je samo jedno friziranje, stavljanje nekih stvari na papir, a zapravo na koji način će se provoditi, kako će se provoditi gospodarenje otpadom, to je još daleko od onoga kako bi trebalo biti. Žalosnim udruzi smatraju što naši političari poslije 12 godina misle kako će nam Centar za gospodarenje otpadom u Lećevici riješiti sve probleme, a ne znaju kako bi Split i bez Lećevice trebao odvojeno prikupljati 50% komunalnog otpada. Trenutno smo na nekih 1,7%. Zaista više nakon ne znam koliko godina rada na ovoj tematici otpada ne mogu vjerovati
da jednostavno mi kao građani prihvaćamo ovu ispriku lokalne uprave da će se problemi riješiti kad Lećevica dođe. Neće. Prema predviđenom projektu, Centar za gospodarenje otpadom u Lećevici trebao bi biti izgrađen do 2023. godine. Dobra vijest za blokirane u Zagrebu, preciznije za njih nešto više od 11.000 kojima dug ne prelazi 10.000 kuna. Svima njima će prema prijedlogu gradonačelnikove stranke Rada i solidarnosti dug biti otpisan. Uvjet je da su dužni više od godinu dana i to gradu ili tvrtkama i ustanovama u njegovom vlasništvu. Ovo će grad Zagreb napraviti. Mi smo se obratili Ministarstvu financija, tražili smo mišljenja vezano uz tumačenje općeg poreznog zakona, jer se kod nas radi o javnim davanjima koje se tretiraju kao i porezi. Dobili smo mišljenje da se uz određeno dokazivanje to može napraviti, pa ćemo mi već pripremiti materijal prema gradskoj skupštini. Trend je jasan, iz godine u godinu broj blokiranih građana povećava se. Procjene govore da bi do kraja godine mogao doseći 350.000, a na razini države ništa se ne poduzima kako bi se tim ljudima pomoglo. Zato će Stranka rada i solidarnosti za ovaj prijedlog potporu tražiti i u Saboru. Pitaće odakle Bandiću novci za to. Pa za prioriteta uvijek treba naći novci. Pomažemo sirotinji, jer nikad od njih lovu to ne možemo uzeti. I drugo, pomažemo vjerovnicima, jer i oni ne mogu naplatiti. Ono što je u Zagrebu možemo napraviti. I to ćemo isto tako, do 108.000 u Hrvatskoj, ispod 10.000 kuna, putem naših zastupnika, 7 u klubu Stranke rada i solidarnosti, tražiti podršku od ostalih zastupnika u Saboru da vlada iznađe rješenje. Kako? Neka ga iznađu bogati kao i mi u gradu. Za kategoriju blokiranih kojima dug prelazi 10.000 kuna u Bandićevoj stranci predlažu uvođenje dohodovnog cenzusa, a prije no što krenu u rješavanje ovog problema, iz stranke zagrebačkog gradonačelnika još jednom pozivaju državu da se trgne i počne raditi svoj posao, makar i prepisivanjem zagrebačkog modela. Kako bi realizirali što više značajnih projekata za lokalnu zajednicu, gotovo da nema jedinice lokalne i regionalne uprave i samouprave koje nisu barem jedan svoj projekt predvidjele financirati preko nekog europskog programa. Kako je stanje s gradom Popovačom, zanimalo je gradskog vijećnika Ivana Abaza. Kako grad Popovača stoji u povlačenju novčanih sredstava iz europskih fondova, pa ako imate neke konkretne podatke i činjenice. Gradonačelnik Popovače Josip Mišković istaknuo je kako se Popovača tijekom 2017. sa svojim projektima javila baš na svaki natječaj koji je bio raspisan. Moram reći da je tu jedan od najznačajnijih stvari koje imamo, to je aglomeracija Popovače, gdje grad Popovača prošle godine povukao preko Hrvatskih voda 3,5 miliona i ove godine još govoreno 1.200.000, znači 4 i nešto miliona kuna za završetak projektne dokumentacije vezano za aglomeraciju. Iz europskih fondova ide i financiranje izgradnje reciklažnog dvorišta koje će se realizirati ove godine, dodao je Mišković. Gdje smo povukli 2.500.000 plus 350.000 kuna prije dva dana iz Ministarstva regionalnog razvoja za pokriće ovog našeg dijela sudjelovanja. Popovača je preko ugovora s Agencijom za plaćanje u poljoprivredi osigurala i financiranje obnove ceste Potok Okoli, a sa 180.000 kuna prošao im je i projekt povećanja sigurnosti prometa u Gornjoj Gračanici. Popovaču čeka i realizacija više milijunskog projekta u Osekovu. Na neki način potpisao se ugovor za ulaz u Park prirode Lonjsko polje vrijedan 9 milijuna kuna. Rezultati nekih prijavljenih projekata još se čekaju, dodaje Mišković. Prije svega to se odnosi na projekte prijavljene preko mjere 7.4, čiju je djelomičnu objavu rezultata ministar Tomislav Tolušić najavio do kraja ožujka ove godine. Popovača će i ove godine nastaviti s javljanjem svojih projekata na natječaje koji će se raspisivati. Udruzi osoba s invaliditetom Sisačko-moslavačke županije odobreno je više od 3 milijuna kuna za provedbu projekta Nove vještine za jednake mogućnosti. Projektom se želi uključiti žene u nepovoljnom položaju s područja županije na tržište rada te smanjiti stopu nezaposlenosti žena koje pripadaju teže zapošljivim i ranjivim skupinama. To su žene iz skupine, znači dugotrajno nezaposlene žene, koje će kroz ovaj projekt povećati svoj radni potencijal i postati konkurentnije na tržištu rada. Projekt će pridonijeti prevenciji prerane institucionalizacije i poboljšanju kvalitete života krajnjih korisnika,
prvenstveno članova udruge osoba s invaliditetom te osoba u starijoj životnoj dobi. Na ovom području su jako velike potrebe. Mogu vam reći da nismo imali problema oko traženja korisnika, jer smo imali jako puno ljudi koji su nam se javili i kojima zaista treba ovakav vid pomoći. Žene uključene u projekt dolaze među ostalim iz Petrinje, Siska, Novske, Jasenovca i Gline, a u iduće dvije godine svojim radom trebala bi povećati kvalitetu života 120 korisnika. Nastojit ćemo im pomoći i u svemu što se tiče oko kućnih poslova, a i samim dolaskom našim oni su već zadovoljniji. Među zaposlenim ženama u sklopu projekta su i osobe s invaliditetom, čime se utječe i na prevenciju njihove prerane institucionalizacije, što im puno znači. Najprije će mi značiti što još nisam došla do mirovine, i financijski naravno, i što volim pomagati starijim osobama. Partneri projektu su Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Sisak, Centar za socijalnu skrb Petrinja i grad Petrinja. Evo danas ovim projektom će biti realizirano nekih 3,5 milijuna kuna, što je sa 3,200, sa onih 3,5 koliko je uspjela podići udruga Naš život, jel, aplicirati, gotovo 7 milijuna kuna, što su ogromna sredstva za današnji nivo života i nemogućnosti dobivanja sredstava, odnosno nemogućnosti zapošljavanja i pronalaska tržišta. Svaka zaposlena žena pružat će potporu za 6 krajnjih korisnika, a kroz projekt će biti nabavljeni i bicikli kojima će obilaziti korisnike. Jedna od aktivnosti bit će i dodatna izobrazba zaposlenih žena, a aktivnosti pružanja usluga u sklopu programa kreću već od 1. ožujka. U iščekivanju temperaturnih minusa koji bi kroz naredni tjedan trebali zahvatiti većinu Dalmacije, organizirana je akcija Jakna za drugog. Primarni cilj akcije je prikupljanje tople zimske odjeće za one kojima je pomoć potrebna. Samo prikupljanje se vrši u klaustru crkve Svetog Frane u Zadru. Akcija Jakna za drugog je počela. Međutim, nismo planirali ovu jer smo nedavno imali jednu, međutim imali smo dosta poziva, a i sami vidimo temperatura koja je da su ispod nule debelo i malo smo se iznenadili, tako da akcija će trajati do subote. Svaki dan smo ovdje od samostalnog Svetoga Frane od 9 do 17 poslije podne bit će volonteri, tako da oni koji imaju jakno viška, džemper, rukavice, šalove mogu donijeti ovdje. Isto tako oni kojima to potrebno, koji nemaju, mogu doći ovdje svakodnevno, kažem vam, do subote. Iako je radi oštrih vremenskih uvjeta fokus na zimskoj odjeći, građani mogu donirati i druge potrepštine. To su dijela milosrđa, znači osim odjeće i obuće ima i možemo dati hranu. Znači ovim našim građanima, kogod dođe, kogod pokuca na vrata samostana, mi smo otvoreni, dat ćemo ono što imamo, ovisimo o darovima i samostan se tog hrane, naši hranici nas opskrbljuju, pomažu nam, tako mi se trudimo. Tako da ono što imamo, dat ćemo. Organizatori su i prijašnjih zima provodili akcije ovog tipa. Organizatori su volonteri samostalnog Svetoga Frane. I mi radimo i druge stvari. Nedavno smo imali promociju jedne knjige, imat ćemo u 3. mjesecu također promociju knjige. Znači svaki mjesec su neka događanja ovdje u samostanu uz davanje hrane i odjeće i obuće. Ovo je 3. akcija, bilo je ove godine i bile su jako uspješne. Što znači uspješno, imali smo jako puno odaziva, isto tako je jako puno se i nosilo. Znači da ljudima je potrebno, znači ima ljudi koji su u potrebi, koji nemaju te jakne i toplu odjeću. Kažem, ove godine nismo planirali, međutim ova zima nas je natjerala eto da budemo ovdje na pomoć našim sugrađanima. Jedan pogled na pozamašan broj jakni, šalova i ostalih odjevnih predmeta, koji su prikupljeni u niti 2 sata od početka provođenja akcije Jakna za drugog, nagovještavaju njenu uspješnost, ali i ukazuju na darežljivost građana.